Dosad sam osvajao mnoge ceste, gradske, brdske i planinske, a i sve one između. Vozio sam najteže utrke na svijetu. Putem sam se nagledao svakakvih čuda, ali ovaj je uspon teško usporediti s bilo čim što sam dosad iskusio. Iako sam na biciklu proveo veći dio života, ovo je prvi put da se penjem na biokolu. Uspon je težak, zahtjevan. Boriš se na svim frontama i s tijelom i u glavi. Ideš preko boli. Sam sa sobom, s otvorenom cestom ispred sebe. Gaziš prema cilju. Ovo su trenuci zbog kojih se isplati živjeti. Najbolji, najizdržljiviji, najsnažniji. Huawei Watch 3 Pro sve je to, a i mnogo više od toga. Tehnologija budućnosti koja pozorno bilježi svaki tvoj trenutak, svaki tvoj pokret, svaki otkucaj srca. Sve što ti treba, neovisno o tome gdje si i kamo ideš. Huawei Watch 3 Pro je uređaj koji ne poznaje granice.